Mi smo početkom ovog tjedna, to jest utorak, predstavili najveći kapitalni projekt u povijesti grada Zagreba, to je projekt Zagreb. Međutim, to nije jedan projekt, to je više građevina. Rekao sam već da imamo 27 građevinskih dozvola i taj projekt je vrijedan 323 milijuna eura i predali smo ga za EU sufinanciranje. Međutim, kada govorimo o pojedinačnom objektu, ovo je najveće kapitalno ulaganje u našem mandatu, vrijedno 85 milijuna eura i drago mi je da mogu objaviti da će radovi na tom projektu početi sljedeći tjedan. Ono bi pozdravio sve ovdje kolege prisutne, prije svega iz gradske knjižnice grada Zagreba, iz Gradskog ureda za kulturu, iz Gradskog ureda za obnovu i graditeljstvo, iz ustanove Novi prostor kulture, znači svi prisutni koji su radili na ovom projektu i koji će raditi na ovom projektu u budućnosti, a budući da, kako što sam rekao, se radi o najvećem kapitalnom projektu, pojedinačnom objektu u našem mandatu, i radovi će na njemu trajati oko 2 godine. Evo, možemo krenuti dalje. Konkretno, prvo počinjemo vrlo skoro sa rušenjima objekata devastiranih unutar kompleksa Gredelj. Krećemo isto tako sa urbanističkim planom uređenja, što radimo u suradnji sa Hrvatskim željeznicama, koje su suvlasnik zajedno sa gradom Zagrebom ovog vrlo velikog i vrijednog zemljišta Gredelja. Međutim, inače, vidjet ćete na kraju prezentacije tu isto tako i neke kapitalne investicije koje će pomoći da se rastereti situacija vezano za parking koji je trenutno pored ruševine Paromlina, a koji će trebati dislocirati.